Osijek je prvi grad u Hrvatskoj koji je dobio samostojeće kupaonice za pse koje će biti otvorene od 0 do 24 sata. Tik uz parkove za pse Garo i Lajka na Sjenjaku i Jugu 2 otvoreni su objekti u kojima će vlasnici za 3 kune po minuti svoje pse moći okupati kao kod svoje kuće. Šamponiranje, regenerator, sredstvo protiv buha, ispiranje, feniranje. Uživancija za pse, ali i njihove vlasnike, u što smo se imali priliku i sami uvjeriti. Aston je mali Minsterländer, rijetka pasmina njemačkog ptičara, koji sa svojim skrbnikom Zdravkom često ide u lov. Po povratku obojica uleću pod tuš, s tim da će Aston od sada pod tuš u prvoj osječkoj kupaonici za pse. Trenutno se nalazimo na lokaciji Sjenjak uz park za pse Garo. Također danas poslije podne u 2 sata otvaramo i dog wash na lokaciji Jug 2 uz park za pse Lajka. Ovo je prva zapravo samoposlužna praonica za pse u gradu Osijeku. U Hrvatskoj ih već postoji nekoliko, no ovo je zapravo prvi objekt koji je samostojeći te je otvoren 24 sata na dan. Korištenje kupaonice prilično je jednostavno, a sam proces nalikuje pranju automobila u samoposlužnoj praonici. Jedna minuta košta 3 kune, što znači da ako ćete prati psa imate 10 minuta, recimo pranje od 30 kuna, plus možete koristiti pauzu, sve skupa pauze možete koristiti 5 minuta ukupno tokom pranja i možete u više navrata zapravo pauzirati između određenih faza. Znači unutar objekta nudimo u biti šamponiranje, regenerator, sredstvo protiv buha, ispiranje čistom vodom te sušenje fenom. Prostor je također klimatiziran preko ljeta, zagrijavan preko zime. Evo vidiš, sad si zaštićen. Sad si zaštićen i bit ćeš lijepo čist. Da. Tu čast. Što da. Treba, ovo pritisite? E, bravo, načinit će. Evo vidiš. Ovo je ugoda i za pse i za vlasnike. Ko više uživa, Vili? Da, iznad oboje. Evo i ja, ajde. Gradonačelniče, i vi ste se okušali. Jesam nevjerojatno po onome po čemu se grad prepoznaje. Prepoznaje se po svojim sadržajima, inovacijama i ovo je za mene nešto novo, izazovno. I zahvalnost našoj domaćoj tvrci i našim ljudima koji su, dakle, ovo je sve domaća pamet. U soliterima Sjenjaka živi nekoliko stotina pasa koji već zadnjih godinu i pol dana imaju svoj park, a od sada i kupaonicu. Psa okupati u stanu nije baš ugodno ni lako, ni psu ni vlasniku, jer poslije kupanja trebate ga osušiti, trebate ga zbrinuti negdje da on nakon kupanja dobije svoj mirni kutak, a ovdje pas izlazi, što kažu, nov, ošamponiran, osušen. Ima nas puno tušetača i Drava nam je malo dalje i po zimi i svakako nam je zgodno tu kupat, pogotovo ove malo veće pse. Još one male možete zgurat negdje u tuš kabinu ili negdje, ali ove velike baš malo teže. Lijepo je to, mislim da će to biti odlično. Treba to čovjek sam isprobat, pa malo da to koliko prata auto, jel, tako od prilike. Art je svoje oduševljenje kupaonicom za pse iskazao na krajnje simpatičan način. Niko pita, Arti, nećemo papati. Dobar, nećemo papati.